vodne usluge napraviti točni matematički izračuni koji moraju biti u skladu, pa čak i sa regulativom hrvatskom koja još nije niti usvojena, ali je na tragu europskih direktiva, kako je bilo sve po PS-u. I znači u tom smislu sljedeći mjesec, dva će biti taj proces. I pa dat ću vam još jedan primjer. Mislim, imate mnoge gradove u Hrvatskoj isto tako koji u ovom trenutku poskupljuju i oko toga nikakav problem nije bio. Znači u Vinkovcima, Vinkovci su poskupili vodu za 30%, ne za 15%. A nemaju situaciju ovoliko sa pucanjima cijevi niti potresom koji ima Zagreb. Za 30% su poskupili cijenu vode prije mjesec dana. Ko je tamo na vlasti? Možemo, nije. O tome ni A ni B, nigdje. Niti je Vijeće za vodne usluge stavilo taj cjenik izvan snage. Međutim, kažem, sa Vijeće za vodne usluge napravit ćemo, novi direktor će napraviti po PS proceduru i bolje tako nego da imamo nekakvih problema kasnije sa padanjem. Kako da uopće odgovorim na to pitanje? Znači, ona osoba koja je glavna i odgovorna bila za proceduru poskupljenja više nije na toj poziciji. Ja mislim da je to ozbiljno i odgovorno. Vi meni recite kada je neki direktor javnog poduzeća smijenjen nakon što je napravio grešku. Ja mislim da je to odgovorno prema građanima. Ako se takva greška napravi, zbog koje postoji velika šteta, pa i financijska, ako se o problemima koje neki direktor javnog poduzeća ima niti ne obavijesti upravu holdinga, niti nas u gradskoj upravi, ako se niti ne informira da postoji nadzor od Vijeća za vodne usluge, a mi o poskupljenju pričamo 5 mjeseci, onda mislim da je apsolutno opravdano da za takvu grešku i propust direktor javnog poduzeća snosi odgovornost. I to je isto tako stil upravljanja koji mi gajimo, da svako mora odgovarati za ono za što je zapravo odgovoran, ajmo to tako reći, za propuste koje tu napravi. Da li je to ozbiljno prema građanima? Ja smatram da jest. Zastupnica